Krčić i Krka, Kosovčica, Orašnica, Radljevac, Marčinkovac, Butižnica. Čak 7 rijeka oplakuje grad Knin. Ja mislim čak i jedini u Hrvatskoj koji ima čak 7 rijeka. Znam da općina Tounj ima 6. To je naše najveće blago, ja mogu slobodno reći, kažu voda je nova nafta. Bistrom vodom Kninske rijeke hrani najviša hrvatska planina. Svo vodno bogatstvo ovog područja je zapravo u zaleđu Dinare, u podzemnom bazenu koji se zapravo nalazi sa bosanske strane granice. Upravo podno Dinare izvire Krčić u ljetnom razdoblju uglavnom suha korita. No svu tekuću ljepotu i silinu sažima na kraju 10-kilometarskog puta kroz krš i svojim 22-metarskim slapom, Topoljskim bukom, izručuje ju ravno u izvor rijeke Krke, koji se pak jasno vidi baš u ovom sušnom razdoblju, bez slapa nad njim. Takav tip izvora ne postoji nigdje drugo u svijetu. Znači možemo reći da je zapravo jedinstvenost, unikatnost totalna, jer izvor podno slapa druge rijeke ne postoje nigdje drugdje nego upravo na ovom mjestu, odnosno na glavnom izvoru Krke. Bistra i čista izvorska voda najjači je adut i ribogojilišta u neposrednoj blizini. Prvi pritok nizvodno u Krku utječe kod željezničkog mosta. Rijeka Kosovčica je jedina južna pritoka rijeke Krke, izvire u zaseoku Riđane, selo Markovac u općini Biskupija. 5 kilometara svoje tekuće krivulje Orašnica zaključuje ulijevanjem u Krku uz samo središte Knina. Nalazimo se na mjestu koje Kninjani zovu Sastavci. Sa moje desne strane je rijeka Krka, a sa moje lijeve strane rijeka Butižnica, a 20 metara nizvodno je ušće rijeke Butižnice u rijeku Krku. Rijeka Butižnica izvire u selu Kaldrma, to je na tromeđi Like, Bosne i Dalmacije i njen tok je dug 39 km. Ukupno ima 7 pritoga, od toga su i 2 kninske rijeke, Radljevac i Marčinkovac. Radljevac sa sobom u Butižnicu donosi vode s područja Plavna. Marčinkovac je pak Kninjanima i njihovim gostima dobro poznat, okusom. Vrelo Marčinkovca je Šimićev vrelo i on je bitan jer se od njega Knin napaja sa pitkom vodom. Doživljaj kninskih rijeka tek se upisuje na turističke karte. Uz Krku se može pješice gotovo 6 km uređenim stazama. Ovdje imamo taj most, a odmah od mosta pa skroz do izvora rijeke Krke je napravljena šetnica. I poznato mjesto za druženja na Marunuši poprima nove obrise. Ovo je jedna sportsko-rekreativna zona koju smo ovako jednim isto europskim projektom sredili i jedna pozornica sa tribinama gdje se može održavati različite kulturno-umjetničke događaje. No najljepši doživljaj Krke ona je s veslom u ruci. Polazak je nedaleko od samog izvora i spuštanje 4,5 km laganim tempom. Bio je ovo prekrasan izlet, vrlo opuštajući. Nisam mogla zamisliti da voda može biti tako bistra. Nevjerojatno, nikad u životu nisam vidjela bistriju. Nije teško, tako da ljudi koji nema nikakvog iskustva bez problema mogu proći, tako da za svakakvu preporuku baš odmor za dušu i tijelo. Uskoro će se po Krki organizirano moći i na popularnim supovima. Fantastično vodimo ove ture redovito. Sad smo u špici sezone, puno je gostiju, puno je upita i Krka me svaki put iznova oduševi. Pogled na tvrđavu je fenomenalan, to je, ja mislim, svim našim gostima najdraži dio ture. Svi su kninski vodeni tokovi zaštićeni, od Parka prirode Dinara preko značajnog krajobraza do Nature 2000. Bilo koji oblik iskorištavanja, pa tako i turističkog ovog prostora, mora biti u skladu sa održivim razvojem, odnosno sa zaštitom prirode. Vodenu bisernu ogrlicu Knina upotpunjuju šarena jezera, najbolje vidljiva s ceste prema Kijevu, odnosno Splitu.